people. It's a mirror. How do you go about these transitions? Because in the way that you have been governing? Are you the interpreters of the Constitution of Nigeria? Dobar večer, gledate Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Iz emisije izdvajamo. Američka vlada objavila je niz akcija kojima se želi stabilizirati financijska tržišta. I prije aktualne ekonomske krize broj siromašnih u svijetu povećao se za 100 milijuna. Američki gospodarski rast smanjio se u trećem tromjesečju za 0,5%, što je gore od očekivanih 0,3%. Ovakav strmoglavi pad bruto društvenog proizvoda nije zabilježen već desetljećima, a analitičari ga pripisuju naglom padu potrošnje građana. U međuvremenu Američka središnja banka objavila je da će otkupiti 600 milijardi dolara dugova proizašli pretežito iz nenaplativih bankovnih zajmova. Američki ministar financija Henry Paulson izvijestio je pak i o uspostavljanju novog programa kojim se želi povećati dostupnost potrošačkih kredita poput zajmova za kupovinu automobila, financiranje školovanja i kreditnih kartica. Ministarstvo financija u taj program uložit će 20 milijardi dolara od 700 milijardi dolara vrijednog paketa za stabilizaciju ekonomije. Bijela kuća i ekonomska ekipa nadolazećeg predsjednika Baracka Obame zajedno rade na poticanju povjerenja kako bi se primirila financijska tržišta. Američki mediji javljaju da je započeo transfer Salima Hamdana, bivšeg vozača Osame Bin Ladena, iz zatvora u Guantanamo Bayu u njegovu matičnu zemlju Jemen. Vojni sud osudio je Hamdana u kolovozu na 5 godina i 6 mjeseci zatvora zbog njegove podrške terorizmu, a budući da se on već godinama nalazi u zatvoru, to je značilo da mu je preostalo odslužiti 5 mjeseci zatvorske kazne. Ostatak kazne Hamdan će odslužiti u Jemenu. Pentagon nije potvrdio informaciju o transferu Hamdana. A odvjetnik 17 kineskih muslimana koji se nalaze u Guantanamu zatražio je da njegovi klijenti nakon puštanja na slobodu ostanu u Sjedinjenim državama, odnosno da ih se ne vrati u Kinu. Sjedinjene države odbile su zahtjev Kine za repatriaciju 17 Ujgura s obrazloženjem da bi ih kineske vlasti mučile. Peking tvrdi da je takva bojazan neutemeljena. Vraćamo se ekonomskim problemima. Američka nevladina organizacija Kruh za svijet upozorava da se globalno siromaštvo i glad dramatično povećavaju. U novom izvješću ove organizacije stoji da se broj ljudi koji žive u siromaštvu povećao za 100 milijuna u manje od 2 godine, a broj gladnih za 75 milijuna. Navodi se također da je 40 zemalja svijeta, među kojima i Sjedinjene države, nametnulo ograničenje na izvoz hrane, što je dodatno pogoršalo situaciju s već sve manjim zalihama hrane. Ken Hackett, predsjednik organizacije Catholic Relief Services, poziva na dolazećeg američkog predsjednika Baracka Obamu da zadrži sadašnju razinu američke pomoći. Vjerojatno će doći do smanjenja strane pomoći u sljedećih godinu dvije zbog ekonomske situacije. U izvješću se predlaže da smanjenje globalnog siromaštva i povećanje razvitka bude i konkretan cilj američke vanjske politike. Povodom Dana zahvalnosti milijuni Amerikanaca ovog će vikenda krenuti na tradicionalna obiteljska okupljanja, a u smanjenju troškova pomoći će im cijene benzina koje su vrtoglavo pale u proteklih nekoliko mjeseci. Prije nekoliko mjeseci cijena galona, odnosno 3,78 litara benzina, iznosila je debelo preko $4, a ovih dana cijena je pala ispod $2. Na primjer, put u oba smjera iz Dallasa, recimo do St. Louisa, danas stoji $94, a isti put u srpnju koštao je $205. Stručnjaci kažu da prosječna američka obitelj sa sadašnjim cijenama može uštedjeti ili potrošiti na druge stvari $1500 godišnje. Sjećate li se torbe sa alatom što ju je prošlog tjedna ispustila američka astronautkinja pri popravku međunarodne svemirske postaje? Ta torba uočena je teleskopima sa Zemlje, a prvi ju je primijetio jedan astronom entuzijast iz Kanade. Ta torba sa alatom postala je samo jedan od nekih 13.000 komada svemirskog otpada u orbiti oko Zemlje. Njen gubitak koštat će nas znatno više od $100.000 njene aktualne vrijednosti. Naime, budući da se radilo o jedinoj takvoj torbi sa alatom u svemiru, predviđeni popravci neće se moći obaviti ovaj put, već će trebati nova NASIna misija. Cijena $100 milijuna. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala na pozornosti i nadamo se da ćete nas gledati i sutra.